Ima 22 cm i pravo je blago znanstvenika koji rade na njenom očuvanju. Radi se o plemenitoj periski i jednoj jedinoj krajomiša. Već 3 godine postavljamo kolektore za prikupljanje mladih periski, ali do sada nismo pronašli niti jednu živu jedinku. Jedinke poput ove daju nam nadu da plemenita periska ipak neće izumrijeti, govori Lukša Kalafatović, suradnik na provedbi projekta očuvanje plemenite periske u južnom dijelu Jadranskog mora. Trenutno se radi i na novom kavezu koji će biti obložen mrežicom kako bi periska bila još zaštićenija. Započeli radovi obnove 100-godišnjeg mosta u Krapini, most srušili, a unatoč obećanju privremeni pješački most nisu spojili. Kći je otišla autobusom u školu, no popodne nije imala kako do kuće jer su radnici srušili most. Put od 100 metara pretvorio se u lutanje od 6 km, ljudi su stanovnici Gornje Pačetine. Grad na vrijeme nije osigurao privremeni prijelaz preko rijeke, ali pravdaju se da isti stiže kroz nekoliko dana. Iako nam oštećenja nisu potvrdili mještani, grad most rekonstruira novcem iz Fonda solidarnosti Europske unije jer kažu oštećenje u potresu. Nalazi se na intenzivnoj, opečeno mu je cijelo tijelo, u komi je i na respiratoru. Nadam se samo da će izdržati, rekla nam je vidno potresena Željka Galinec, supruga Mirka koji se u bolnici bori za život nakon što im je u obiteljskoj kući eksplodirala boca s plinom. Policija je potvrdila da je do eksplozije došlo zbog tehničkog kvara na boci koja je puštala plin nakon što je prikopčana natrošilo. Došlo je do zasićenja plinom u kući i potom eksplozije kad je Mirko upalio štednjak.